Lijepi pozdrav cijenjeni gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Sporta nikad dosta. Danas se družimo ponovno sa sportskim temama i sa jednim posljednjim gostom jer ćemo proći nekako, možemo reći, prošlu godinu, ali i sve ono što nas u osječkom sportu općenito čeka u sljedećoj godini, kakvi su planovi, ciljevi i općenito i rezultati, ali i klubovi i situacija u osječkom sportu, a tko to drugi bi mogao najbolje reći nego predsjednik zajednice osječkog sporta, Ale Nacomat. Alene, dobroveče, dobar dan ili dobrodošao zapravo u našu emisiju Sporta nikad dosta prije svega. Hvala, dobro večer vama, pozdrav tebi, svim gledateljima, evo, i hvala na pozivu. Hvala vama, evo, što ste nas tu ugostili u ovom vašem uredu, ove zajednice osječkog sporta. Možda ćemo krenuti, Alene, prvo sa time, onda kasnije općenito i o tvojoj priči, o priči o osječkom sportu, kako je došlo do toga da ste zamijenili čovjeka na čelnoj funkciji, odnosno preuzeli čelnu funkciju osječkog sporta, kada je otišao Ivan Kos, vidjeli smo da niste dugo ni razmišljali o tome, sad kad se vratimo i unazad niste požalili niti jednog trenutka. Pa da, dakle, evo, prije nekoliko mjeseci Ivan Kos je zapravo i shvatio da ovaj posao nema nekakvih alternativa za, što se tiče drugog posla. On se fokusirao na svoj i dan danas tamo gdje radi. Zapravo je Zračna luka jedan ogroman projekt koji mislim da zahtjeva full fokus. Nakon toga, evo, ja sam se prihvatio ovoga iz razloga što je meni ovo, evo, ja gledam sebe kao osobu koja voli živi sport i da ovo je izazov biti u osječkom sportu, biti predvodnik 200 klubova sa osječkom tradicijom sporta i mislim da, evo, jedan od mojih najvećih izazova, ako ne i najveći u karijeri, i mislim da, evo, kroz neka jedan ili dva razdoblja koja dolaze ćemo sigurno vidjeti nekakve rezultate toga. Tako i sad, evo, kako ste situaciju i sami zatekli i koliko ste zadovoljni ovih proteklih mjeseci od preuzimanja te vaše funkcije, je li se nešto i promijenilo, jesu li se počeli neki ciljevi ostvarivati? Mislim da ste onoj najavi na početku kazali da ćete prvo još od rujna razgovarati sa klubovima i savezima i sve, da vidite njihove planove i sve, evo, što se konkretno najviše dogodilo, što vas zadovoljava? Sustav je postavljen tako da funkcionira između nekakvih razdoblja od siječnja do prosinca i mi smo krajem godine praktički shvatili da trebamo se pripremati za sljedeću godinu i mislim da nema sad vraćanja nazad, ovo neke dobre stvari koje su se dogodile su sigurno prepoznali i dodatno smo htjeli ih potaknuti, ali prvenstveno smo krenuli sa komunikacijom sa klubovima gdje smo kroz rujan i listopad odradili skoro 40 sastanaka sa našim nositeljima kvalitete, našim klubovima koji su naši glavni dionici. Tu smo detektirali neke stvari, složili smo malo, popisali smo to. Moj nekakav pristup je uvijek kroz strateški pristup, postoji strategija grada Osijeka o sportu koja je sigurno jedan dobar dokument, ali ga treba sad prebaciti u neko realno vrijeme, odnosno staviti operativne korake i vidjeti kako se u jednom ili dva sljedeća ova razdoblja olimpijska ciklusa može dovesti do toga da pratimo strategiju i da budemo u tijeku sa sportom. Mislim da je sad nekako vrijeme kada finiširamo te nekakve naše planove i zamisli. Donesen je sada na sjednici zadnjeg gradskog vijeća i plan i program pod javnih potreba u sportu, koji se počinje primijeniti od 1. siječnja, uskoro će biti on i aktualan i mislim da je to sad onda nama ono start, stiskamo dugme i krećemo. Evo, možda vratit ćemo se na sve ove planove i dalje što imamo, ali sad može u jednu dvije rečenice vaša ocjena rezultata osječkog sporta sve zajedno sa klubovima i rezultatima u ovoj 2023. I vidite li svjetlu budućnost u sljedećoj godini? Kao prvo krenemo od sigurno vidimo svjetlu budućnost, tu imamo jako puno mladih, imamo jako puno uspješnih sportaša koji, evo, nažalost u nekim stvarima i mogu, to jest ne mogu ostvariti svoj pun potencijal jer treba im jako puno financija da bi neke stvari otputovali, ostvarili i da bi se nešto dogodilo. Osijek kao grad sigurno je u uzletu i mislim da se sad vidi nekakva pozitivna strana sporta koji dovlači ljude u Osijek. Turisti dolaze na velika sportska natjecanja, a naši sportaši idu dalje kao najbolji promotori naše grada i regije. Sada kad pogledamo naše rezultate koji su se dogodili od toga da je MOK Mursa kontinuirana u svojim nekim završnicama kup, mislim da smo se preplatili na odlične rezultate u kupu, da ženski nogometni klub
ide ka trećoj zvjezdici na svom dresu. Tu su naši veslači, gdje je Iktus sad momčadski bio drugi na prvenstvu Hrvatske, što je jedan jako lijep rezultat i da njih vidimo ponovo na Dravi, da je Drava puna veslača. Tu su i naši ostali sportovi, evo sad imamo svjetskog prvaka i brončanog sa svjetskog kickboxing prvenstva u Portugalu, tako da je to jedan sigurno zalog i svjetla budućnost pred nama. Mi ćemo kao zajednica im dati još veću i bolju potporu, raditi na bazi s nekim našim programima da se dogode novi Krajinović, Bilandžići i naši možda i još u loptačkim sportovima još bolji rezultati, ali u svemu tome mislim da treba neko vrijeme. Mi smo sad detektirali stvari koje želimo promijeniti i poboljšati i mislim da će kroz sad neko razdoblje se to i dogoditi. E sad, ali ne znamo koliko smo slabi bili proteklih godina što se tiče olimpijaca. Hoće li ovaj Pariz, ali možda još više Los Angeles donijeti veći broj? Ima sada više kandidata od tih pojedinačnih sportova, evo od atletike, boksa i dalje, vjerujete da će to i s te strane biti bolje za osječki sport i da oni sa tim nekim programom olimpijskim će imati tu nekakvu potporu i podršku da njima bude lakše da to ostvare? Pa zasigurno, kada se uđe u olimpijski program, to je, otvara se jedan cijeli set vrata koji do tada nisu otvorena. Ali ja bih prije od nametanja takvih nekih, ajmo sad otići svi na olimpijadu, mislim da oni prvenstveno trebaju odraditi najbolje što mogu i da to bude prvi cilj i mislim da će onda rezultati, kada daješ sve od sebe svaki put, rezultati će sigurno doći. Da li ne u ovom prvom olimpijskom, ali u drugom, jer oni su svi, naši srećom, su svi sportaši mladi i mislim da je pred njima uz trud i rad i da nastave ovako da će doći do vrhunskih rezultata, to je još bolje nego sada, jer već i sada su vrhunski. Tako, pričat ćemo i dalje o tome, ali nisam, možda sam izostao na početku, možda odmah pitati za evo ovo rebrendirano ime zajednice osječkog sporta. Inače, vi ste sami sudjelovali u više tih dizajna, marketinga, stvaranja tih video spotova nekakvih, evo kako je krenula ta priča i konkretno što znači, koja je sad glavna i osnovna zadaća i funkcija zajednice osječkog sporta? Pa evo, lijepo ste to rekao, smo tamo na olimpijadi, pričamo, dakle iza nas je nekakav naš logotip koji je praktički potekao iz olimpijskih krugova, predstavlja osobu u pokretu i zajednica osječkog sporta je jedno skraćeno ime od onog što je bilo prije u dva reda što smo pisali. Zajednica pokazuje da smo zajedno, mi imamo i novi slogan Zajedno za jedno, zajedno za sport. I prvenstveno način funkcioniranja i sad kad smo i komunicirali s klubovima, želimo ih povezati međusobno, da klubovi nisu međusobno konkurencije, da mi svi zajedno radimo na sportu, da podižemo razinu svijesti o sportu, da se podupiramo međusobno, da vraćamo nekakve načine koji su prije bili da u subotu u Zrinjevcu gledamo niz i muški i ženski rukomet i košarku i sve ostalo. Sad su se malo sportovi ispremiješali po dvoranama, ali onaj dio navika koji kaže ajmo subotu prije podne otići pogledati ili subotu navečer otići pogledati set rukometnih, nogometnih utakmica i dati potporu osječkom sportu, jer mi zapravo trebamo biti lokal patrioti i navijati za bijeloplavi sport, bijeloplavi grad. Odlično, to sam se baš htio kasnije povezati na to pitanje osobno, ali evo vratit ćemo se kako si i navijač osobno i Osijeka i svih osječkih klubova, lokal patrioti, upravo takva jedna osoba i treba biti na ovakvoj funkciji, vjerujem da se slažeš. Pa ja sam u to uvjeren i mislim da ljubav prema gradu je nešto što osnova svake osobe gdje živi prema svom gradu. Naš nekakav smjer je sigurno okrenut prema poticanju svih naših sportova. Ja kad evo i pratim, gledam, navijam i jednostavno nema veze koji je sport, bitno da predstavlja Osijek, bitno da tu naš neki krug šestar je taj koji je uspješan, da smo konkurentni na svim poljima i evo, ja sam jednom i frendu rekao za čestitku na primjer za NK Osijek, da želim da u četvrtom mjesecu bude konkurentan za naslov. A onda se može dogoditi uvijek. I tako želim i našim klubovima da kroz sezonu imamo bolje, uvijek ima boljih i loših rezultata, ali na kraju sezone da budemo konkurentni za vrh, a onda evo, nek pobjedi neko iz Osijeka. Odlično, vratit ćemo se na te najveće ljubavi koje su bile i vaše iskustva u sportu od prije, ali moramo sad evo Alene pitati možda jedno od gorućih pitanja osječkog sporta pa i same zajednice. Znamo da grad Osijek, koji nije veliki grad, ali ima jako puno klubova. I klubovi su uvijek imali problema sa godišnjim proračunom, zapravo sa tim budžetom i uvijek se istisalo iz jednog sporta i više klubova, oni su nositelji kvalitete, oni ne dobiju ništa novaca. Znači, kako se planirao raspodijeliti taj proračun? Vidjeli smo to, možete sad iz prve ruke, da će biti najveći do sada za sljedeću godinu, povećanje, što je možda i logično s obzirom na ove sve troškove. Jel imate tu nekakav plan kako zadovoljiti sve te, hoćete li naravno dati prioritet vrhunskim rezultatima, najboljim sportašima i kako ćete
za te nositelje kvalitete. Dakle, evo naš nekakav isto sken problema je doveo do toga da dosta klubova ima različite poglede kako i šta trebaju biti raspodijeljena sredstva. Naš sustav sigurno ćemo unaprijediti, jedan od naših fokusa u sljedećoj godini je i naše interno reustrojstvo, ali za sada praktički sustav koji je dobar, mislim da ćemo ga doraditi. Znači, postoje određeni pravilnici, ali recimo pravilnik za bodovanje, gdje svaki klub ima dobije određen broj bodova, ali se u to uzima i nastupi njegovih sportaša, broj trenera, broj licenciranih trenera, broj članova u Međunarodnoj federaciji, broj članova u Nacionalnom savezu, koliko mjesečno godišnje odlazi na natjecanja, koji su uspjesi Europsko svjetsko prvenstvo, kup, lokalno, Balkanijada. Dakle, postoji jedan set nekih pravila koji na kraju dovode do toga da klubovi imaju određene iznose. Svaki klub u odnosu na s kojeg je sporta je podijeljen u neke jakosne kategorije, ajmo reći da su jakosne ili nositelje kvalitete. Mi imamo prve tri kategorije nositelje kvalitete sa 40 klubova. Do ostalih 160 brinu njihovi savezi, granski savezi, ali praktički kvaliteta je skoncentrirana u tih 40-50 klubova koji jednostavno po svim pokazateljima su najbolji. Ono što mi, na primjer, ćemo uvesti, da praktički do sada se gledala jedna godina, gdje mislimo da se i dozvoljavamo da svakom se može dogoditi loša godina. Kao što se dogodi sportašu loš nastup, tako se i klubu može dogoditi da mu od 1, 2, 3 perspektivna i top igrača i on je u problemu i onda ne može na kraju godine ostvariti te brojke. To smo detektirali, da je dovodilo do toga da su klubovi onda malo i ciljali da imaju što bolje brojke, a rezultat je malo bio iza. E, ali praktički, s obzirom da mi smo u sportu i da je nekakav olimpijski ciklus nešto, mi ćemo gledati trend njihovih rezultata, gledat ćemo 4 godine nekakav proces, tako da klub praktički ima ulaznu izlaznu listu kao na primjer u tenisu, gdje taj kontinuitet bodova nije narušen sigurno sa jednom sezonom, da oni imaju kao nekakav zaštićen iznos svojih sredstava na koji mogu računati u sljedećem ciklusu. I to će sigurno dovesti do smanjenja tih fluktuacija koje njih remete, jednostavno mislim da onda i nekad stave sport u drugi plan. I tako, kad se klubovi poslože, mislim da će im sigurno biti lakše i pravednije. Svakako sam zato da postoji sustav koji boduje i daje nekakvu razliku između jednog kluba i drugog na osnovu broja djece i ovog nekih stvari koje sam već i nabrajao, ali mislim da treba i napraviti dodatno da za projekte poput jedan klub ispadne iz prve u drugu ligu i kaže složi projekt, a ja se vraćam za 2 godine u prvu ligu. Za to treba postojati dodatna sredstva i kada za te 2 godine to ne ostvari, onda sorry, idemo dalje. Ali definitivno treba imati i ovaj, dijeliti sredstva prema načinu i bodovanju, jer je to realno najpravednije za sve, ali za određene stvari projektno po svojoj nekoj dokumentaciji principa EU projekta treba odraditi i ove neke stvari koje se ne mogu možda izraziti bodovima, ali mislim da u konačnici rezultat zajedno u miksu sa masovnošću može dovesti do toga da klub ostvari određena sredstva. I da se sad vratim na ono što si rekao na početku, ovaj je najveći proračun i klubovi praktički direktno raspolažu sa oko 1 milijun ovih eura, ali i indirektno kroz neke druge stvari, kroz sportske dvorane, jer naši svi klubovi imaju osigurano besplatne sportske dvorane, za mlađe kategorije su osigurani prijevozi u potpunosti i klubovi prema nekom svom statusu imaju i pravo na sufinanciranje trenera, tako da uz zdravstvenu zaštitu i ove stvari koje sam nabrao, mislim da klubovi puno, puno više dobiju nego samo što, kažemo, je dobio 1 milijun kuna ili klub dobije 150.000 eura. U tome svemu mi sad radimo i na tome da i nas, a i klubove educiramo da taj iznos, kada se kaže da jedan klub dobije 100 nečega, da je on sazdan i malo više, da i taj trener košta tijekom cijele godine, da i ta zdravstvena zaštita, prijevoz svih mlađih kategorija je jednostavno jako velik trošak koji se skine sa vremena klubova. Evo, to je nekakva naša namjera da u edukaciji i razvoju nas, ali i klubova, dođemo do toga da im pomognemo da još više odu ka ostvarivanju svojih budžeta kroz možda EU projekte ili neke druge stvari, jer naslanjati se samo na grad, odnosno na izvor financiranja kroz zajednicu je vrlo, nije baš jednostavno, ali mi želimo i zato educiramo klubove da se zajedno s njima javljamo na projekte od ministarstva, od županije,
od EU projekata i to nam je nekakav isto cilj da im olakšamo funkcioniranje, jer smo svjesni da klubovi u svojim interno ne mogu baš toliko posegnuti za stručnjacima i za nam neko raspiše u projekti da imaju da ispunjavaju projekte ministarstva, e tu smo mi da im pomognemo i naša uloga zajednice koju vidimo u sljedećoj godini, a u godinama koje dolaze je konzultantska, da zajednica praktički olakšava život klubovima, da se klubovi realno brinu samo o sportu i oni su u tom najbolji. Ovo ostalo je malo, evo, ja mislim da treba pomoć od zajednice, evo, i to da bi stavljali naglasak. Možda samo malo da približimo gledateljima, ali ne na široko, to samo bodovanje, recimo, naravno da pehari, medalje, osvojeni trofeji donese najviše tih novaca za proračun, osim svih drugih kategorija, ali možda se to ne vredno jednako, ne znam, sad za plivanje ili za nogomet, košarku ili odbojku. Da, nije zato što postoje različiti koeficijenti. Znači, koeficijenti su za, naravno da medalja brončana na svjetskom prvenstvu nije isto kao brončana medalja na sportu gdje ima šest nacija, ali to se sve uzima u obzir. Kroz koliko rangova, odnosno kola se došlo do prvenstva. Koliko borbi, u borilačkim vještinama je zanimljivo što jako puno kategorije ima, ali isto tako kroz te kategorije se gleda da li je to koliko broja borbi je bilo do same medalje. I svi sportovi su u svojoj nekoj korelaciji, ne kažem da se mogu svi podvući po isti nazivnik, ali svakako da sport koji ima 4 natjecatelja ili 6 na jednom završnom evropskom natjecanju ili sport koji ima 160, oni se različito gledaju, odnosno imaju koeficijent 0,50, ovaj ima 0,75. Isto tako, broj članica nacionalnog saveza, broj članica evropskog, svjetskog saveza, sportovi praktički u ovih 200 što ulaze, neko ima možda nacionalno 5 saveza ili 10 klubova. Opet drugi sportovi kao nogomet ima 5 u kvartu otprilike. Tako da, taj nekakav pravilnik sigurno kroz godine se polirao, mi ćemo ga još doraditi na način da on bude pravičniji, ali kažem, napravit ćemo jedan miks za dobre projekte klubovima da oni mogu svoju nekakav projekt odabrati i riješiti ga kroz to, da, ali mora biti razvoj djece od 100 na 200. Znači nešto konkretno što se ne može praktički brojčano odrediti. Dakle, si na tom Jalene, ali moram pohvaliti ovo kako ste sve to, neću reći, naučili, kako se kužite, odnosno razumijete, neko bi drugi na vašem mjestu tu gledao papire, čitao sve to, sve imate u glavi, a to mora biti tako. Pa da, frizura je glava, ali šalim se, logika, neka sportska logika je tu i mislim da taka prilagodba, zahvaljujući ljudima koji su u zajednici i klubovima koji su praktički i pomogli u razmišljanju, mi smo pratili i gledali i slušali šta oni govore i taj nekakav miks, mislim da ćemo to uspjeti postići u sljedećoj godini, miks između onoga, onako ajmo reći, krutog gledanja prema sportu, ali sport je stvarno živo biće i ne smijemo tako gledati na taj način, ali ćemo ga malo prilagoditi, ali opet moramo ostati u nekom sustavu, jer ako se sustav naruši i idemo samo ka tome da ovisi o mojoj, tvojoj dobroj volji, onda to baš i nije dobro. Da. Zato kažem, trebamo imati miks između brojeva rezultata, broja djece, broja trenera, educiranih, licenciranih i da to sve kad zbrojiš da određenu brojku. Da, evo, vratit ćemo se, imamo i dosta pitanja sad na ovo, jedno od tih gorućih problema, kako zadržati osječke sportaše u svome gradu, znači znamo za slučaj odlaska Lončarića, braće Lončarić u Zagreb, jesu li to stipendije koje ste povećali, možda nekakav drugi motiv da oni imaju tu sve dovoljne uvjete i financijske i naravno ostale za ostati u svom gradu? Pa evo, mislim da i sportaši kao i ljudi koji rade, i mislim da se treba stvarati lijepa poslovna klima, kako poslovna, tako i sportska klima, da svatko. Evo, ja sam isto imao priliku milijun puta otići iz grada, ali uvijek ti ono, ostaješ tu i želiš biti ovdje. Mislim da sportaši traže uvjete gdje mogu najviše napredovati. Ono što mi možemo istaknuti kroz naše sveučilište, kroz školovanje, da im se ostvari klima kroz pomoć u treniranju, u financiranju, putovanjima i slično, i kroz naše klubove koji će doći sigurno na još jednu veću razinu. Tu je zbroj našeg gospodarstva koje polako se pokreće i daje nekakvu pozadinu našem sportu i kad se to pogleda, mislim da ta sportska klima će donijeti da sportaši ostaju. Mislim da Lončarić, evo, bili smo i na prijemu i vidjeli smo ih tu kad je bio Ictus Challenge. Oni su odlični dečki, olimpijada, mislim da je još dosta toga pred njima. Ja njih vidim kao naše vrhunske olimpijce i kažem naše, ali mislim oni su za mene iz Osijeka kakogod, di god da jesu otprilike.
trener i struka, samo možda par rečenica, to se još počelo još i prošle godine da je grad povećao taj broj profesionalnih trenera koji su na plaći, znamo da ih je bilo premalo stručnih trenera, možda i sa licencama i trenera koji su praktički ili volontirali ili nisu radili kao profesionalci, to je temelj za razvoj sporta i za budućnost i to sigurno vodite veliku brigu o tome. Da, evo mi smo dakle detektirali trenere, odnosno našu struku kao nešto bez čega u biti ne ide, jer tako onda možemo ti ja zajedno i, ali znači moramo imati nekakvu struku koja prati i radi to. Mi smo kontinuirano povećavali kroz ovaj neki protekli niz godina broj trenera. Sad smo došli na 30 financiranih trenera, ali ono što sad pokušavamo napraviti je da trenere rangiramo prema licenciranju, prema određenoj stupnju edukacije i da praktički taj dio trenera usmjeravamo ka dodatnom usavršavanju i da se to financira. Već smo sad kroz proteklu godinu ostvarili i u sljedećoj godini povećali iznos za samo usavršavanje trenera, jer mislim da trenerski posao ne završava kad on završi bilo koju razinu školovanja, nego se mora usavršavati tijekom godina. Ono što dodatno želimo napraviti i opet lokal patriotski kroz suradnju s našim KIF-om, gdje ćemo od rujna pokrenuti jedan sustav školovanja naših trenera, mladih kineziologa, koji će onda biti na raspolaganju našim klubovima i njih ćemo dodatno onda uvoditi u sport kroz nekakve naše dodatne aktivnosti u školama i vrtićima, gdje će oni praktički biti neki dodatni nositelji i te trenerske struke u radu sa mlađim kategorijama. Dodatno s njima praktički ćemo uvesti jedan sustav i predstaviti ga na proljeće, sustav trener-mentora, gdje naših jedno 5 ili 6, evo imamo nekakve pregovore, top trenera, sad neću imena da se ono, ali uglavnom naši treneri koji imaju iskustvo rada vani, potkovani su ono kako god se pogleda, mislim da bi oni će biti treneri mentori tim našim mladim novim trenerima i u tom nekom sustavu planiramo kroz godinu dvije iznjedriti i poduplati, ako ne utrostručiti broj trenera o kojima brine zajednica, jer mislim da samo oni onda mogu gurnuti sport u pravom smjeru. Odlično, ajmo malo osobno o karijeri. Osjećamo se, pa i pratili smo se prije još kao kad ste bili u biljar klubu Plan B, tu su bili sjajni rezultati na državnoj razini, medalje i sve poslije u NK Osijeku, gdje je u stvari vaša prva ljubav i djed je bio nogometaš, počeo u Olimpiji, jel tako? Evo, zapravo su bili uspjesi u jednom i u drugom sportu, možda još nešto što nisam istaknuo, gdje ste bili ovako kao aktivan. Pa da, evo baš neki dan je bilo 11 godina od kad je jedno prvenstvo Hrvatske u biljaru bilo u Portanovi, gdje su, evo, mi smo sve te neke stolove kojih bilo 8 prebacili, napravili, stvarno izgledalo kao na televiziji. To je nekakav, evo, bio ono, izazov i isto iz neke situacije gdje onako, pa joj, kad odeš van na Filipine i na Tajvan ili u Kinu, pogledaš da na Tajvanu 20.000 ljudi gleda jedan biljarski meč, pa mi to nemamo takvu percepciju. Ko bi to i dalje, ovo stignete igrati? Pa ne. Neka mlađa nova ekipa, novi klub u jednom gradu i mislim da je to neka sasvim prirodan slijed, gdje onako, mislim da sve stvari koje radiš treba biti u fokusu. Mi smo tada bili puno mlađi, sa puno više vremena i sposobnosti da putujemo i da se treniramo i educiramo uopće. Ono što je meni sport, ali i suradnja sa drugim klubovima ovdje pomogao da jednostavno vidiš tu neku širinu. Mislim da sport, kao što mislim da se djeca treba bilo kojim sportom i da do neke 20. godine netko ode u vrhunske, ali da i nastave dalje igrati rekreativno i biti u sportu. Taj mentalni sklop sporta mislim da ti pomaže u poslu i u svemu tome. Ono što je meni ovaj dio doprije NK Osijeka sigurno doprinjeo da vidiš i proputuješ stvarno svagdje. NK Osijek je, mogu reći, do sada bio najizazovniji dio moje karijere, gdje je od jedne situacije 14. 15. godine, sjećaš se od gola u zadnjim tisućinkama, do onoga 2015. i Zadra i raznih smjena trenera, pa su dolazili u kratkom vremenu, od godinu dana je prošlo 3-4 trenera, dok nije došao današnji trener, to malo pokrenio, došao je nekakav kapital izvana i mislim da je taj dio se stvarno pokrenio. Srećom, evo, napravila se i dok smo još volontirali u NK Osijeku 2015. strategija po kojoj se radi od dugi niz godina i mislim da sad, evo, ekipa radi nekakvu i novu i mislim da sve treba ići u razdobljima. Jedno razdoblje tog NK Osijeka, jedno 15-20. je sigurno bilo jedno prekrasno razdoblje u mojoj sportskoj karijeri. Sad, evo, ja definitivno vidim da počinje novo i jako sam zadovoljan iz razloga što
ta jedna širina sportova i klubova, ali neko iskustvo mislim da će jako doprinijeti sportu u gradu. Moram to pitati nekako, sad sami ste spomenuli, znači trenera Zorana Zekića koji se vratio, vi ste, vas dvojica ste jedini zapravo bili iz one ekipe koja je se borila za ostanak kada su Mađari preuzeli, dakle, vlasništvo i ostali u klubu. Neki su možda i odnosno mislili da ćete se vratiti vi možda u taj marketing, sad je neka druga ekipa. Imate li možda s njima komunikaciju? Znamo za onaj sjajni projekt Pokrenimo grad i kako je to bilo na jednoj visokoj razini. Može li Osijek opet doći na tu razinu i kako im uopće vidite sada budućnost? Da, evo, ajmo prvo od Zeka, može. Zeka je došao u rujnu 2015. Ja se točno sjećam, nakon svih raznih vanjskih investitora koji su onako prošli, došli, otišli, Zekić se pojavio i mi smo stvarno u tom trenutku jako malo ljudi bilo u klubu, ti sam znaš kako je to funkcioniralo. Ja sam bio na pomoći stožeru oko nekih stvari s obzirom na neke moje kvalitete i definitivno je u tom trenutku Zeka pokrenio Osijek i da se nešto stabilizira, ali onaj prosinac tamo 2015. je bio stvarno onak kraj, the end, što bi rekli Dorsi, ali je tome svemu u veljači se dogodila promjena i neka nova ekipa koja je došla, predvođena Mesarošem Mestrovićem, ja mislim stvarno unijela neke nove i financije, ali i nov način razmišljanja. Srećom postala je ta strategija oko Pokrenimo grad iz te 2015. godine koja se implementirala u vrlo kratkom vremenu, taj rebranding koji inače rade par godina, mislim da se dogodio jako brzo. I ekipa koja je sa mnom tamo surađivala je stvarno bila, mogu reći, odlična i mislim da se dosta toga napravilo. Na kraju krajeva i za to smo dobili set nagrada, predavanja ljudima izvana. Nije bilo jasno kako se to sve sad može napraviti baš u godini dana, ali opet ponavljam, jedan tim koji je građen i koji je došao do jedno 10-15 ljudi je doveo do toga da na svim poljima i da se može jedan PSE organizirati sa 15.000 ljudi i da je to ok i da se to može. Prije 2015. to baš i nije moglo. Ja mislim, taj tim koji se dogodio, da je to odradio. U tom svemu, mislim da danas se događa još jedna nekakva promjena. Leo je došao kao novi direktor marketinga. Mislim da je to odličan potez iz razloga što treba biti neka čelna osoba koja će složiti, i Leo je surađivao sa mnom i s nama od samih početaka, a i prije, s obzirom da ono, mislim, u Osijeku smo i znamo dosta se i poznamo, ali je taj nekakav sad put još sa novim stadionom sigurno će se i ubrzati i biti neko pogonsko gorivo. Ja kažem, stadion mora biti kao raketno gorivo otprilike. I da sad u ovom nekom razdoblju kada svi, ja mislim, kad dolaze u Osijek, ono, još uvijek su pod wow efektom, nisam siguran da u drugim gradovima onako su sretni što smo mi ovdje, ali mislim da trebamo mi biti jako sretni i kad gledamo utakmicu kao da smo na televiziji iz prve, druge ili desetog reda, mislim da je to stvarno prekrasno. Da, mogli bi doista puno o tome, ali imaju curi vrijeme emisije, moramo se dotaknuti toga da ste vi radili i organizirali mnogo događaja i o tome ćemo, ali recimo i taj marketing radili primjerice sa rukometnim klubom Osijek, je li to nekakav cilj, mogu li to popratiti neki drugi, možda manji klubovi, jer puno znači taj marketing i ta promocija i preko društvenih mreža i inače pozive i djeci i gledateljima i svima da se klub digne na jednu veću razinu. Da, evo, mi smo nekakav imali test isto sa rukometnim klubom koji isto prošao jedan proces vizualne izobrazbe gdje smo isto tako stavili jedan naš bastion kao temelj logotipa, izaberi Osijek, izaberi rukomet je slogan, gdje je to kao neki template izgleda, ali siguran sam da u tim nekim okvirima treba i raditi, postoje neki koraci kako se to u biti odrađuje. Ali svakako povezano sa publikom, sa roditeljima, s trenerima, sa navijačima je nešto bez čega ne ide. Ono što mi želimo i u zajednici napraviti je u sljedećoj godini da mi za naša velika sportska događanja, a želimo za svaki mjesec imati po jedan veliki događaj, nekoliko manjih, da zajednica bude kao organizacijska potpora kroz ove stvari što sam rekao, da se klubovi bave prvenstveno sportom, da mi damo pomoć oko protokola, pomoć oko pres, evo i vama da bude lakše, da dobijete neke materijale i na mail i u najavi i u odjavi, foto i video, da jednostavno klubovima da to bi surađivali sa našim lokalnim osječkim fakultetima, gdje bi oni davali neke svoje studente, mi bi ih tu mentorirali, upućivali, vodili i tako da praktički za velike događaje klubovi imaju evo nekakav nekakvu podršku od nas koja će im sigurno olakšati i privući dalje, jer svi klubovi, pa i svi mi smo u nekoj tržišnoj utakmici,
I mislim da i oni na tržištu, a i u bici za navijače, jer navijač kad kod kuće sjedi u subotu i gleda 6 premijer ligaških utakmica, kaže, ja vidiš, možda u Zrinjevcu je super atmosfera, možda se nešto događa, taj fan experience, meni osobno to je jedna od najvažnijih stvari i ja bih se volio najviše baviti s tim i to mi je onako nekako izazov specijalnosti, ali napraviti showtime na utakmici, privući gledatelja je nešto što ne samo za jedan sport, ako ima 3 utakmice u nizu, trebamo pogledati 3 kluba zajedno porade na tome, od zajedničkih ulaznica, zajedničkog programa i da pozovu navijače, jer kad je 1000 ljudi na tribini, ipak je razlika, ok, u dvorani je 1000 ljudi puno, ali ni na stadionu ili ili bilo gdje na nekom borilištu, mislim da trebamo prvenstveno imati navijače koji daju potporu svom lokalnom klubu. Odlično, ono što sam malo ne zaboravio pitati, jedno je od problema što se sad ističu su dvorane, termini dvorana, ali vi ste tu doista napravili i preko škole neki sportovi dobiju, a malo pojasnimo i klubovima koji se bune da nemaju dovoljan broj termina i jako puno je sportova, znamo, a koliko ima osječki dvorana. Da, evo, mi imamo isto set, znači postoje naše 3 velike dvorane, postoje set osnovnih škola gdje naši klubovi praktički imaju osigurano besplatne termine. Dijeli se također po nekakvom rankingu, po kriterijima, po nositeljima kvalitete, savezi, ali mislim da klubovi ostvaruju jako veliki, to jest gotovo sve svoje potrebe, naravno da uvijek može biti više, ali evo nastavimo, to nisu samo i dvorane, to su i bazeni, to je Copacabana, to svi i Streljana Pampas, to su sva borilišta kojima upravljaju sportski objekti. Ono što mi praktički, evo sad evo i pohvala Sportske zajednice Osječko-baranjske županije, koja je zajedno s nama, je odradila jedan program razvoja lokalnog sporta, gdje smo dobili i financiranje i za srednjoškolske dvorane, s obzirom da rukomet, futsal i mali nogomet, i muški i ženski rukomet i futsal su specifični zbog potreba za dvoranama, tako da smo 2 srednjoškolske dvorane osigurali za njih i onda smo ih prebacili s obzirom na specifičnost sporta tamo, oslobodili smo dvorane za ove naše velike, prvenstveno za seniorske ekipe, sve školske ekipe idu po osnovnim školama i mislim da kad vidite kako izgleda tjedni raspored ili osoba koja se bavi s rasporedom, mislim da može posebna emisija o njemu samo. Tako je, doista mi mogli bi još puno, ali evo pred kraj možda najava sljedeće godine, nismo spominjali organizaciju velikih natjecanja, pa i vi ste sami sudjelovali od Pannonia Challenge-a, Dobro World Cup, tu su neka državna prvenstva i europska natjecanja, streljaštvo, da ne znam, sad ćemo nešto izostiti. Osijek je po tome jako, jako poznat, a sigurno ima puno toga u 2024. Da, naš plan je praktički za svaki mjesec imati jedno veliko sportsko događanje i nekoliko manjih, upravo iz razloga kako bi tijekom cijele godine pratili i mi smo stavili neke naše ove pokazatelje uspjeha i da bi u prosincu sljedeće godine to izračunali, uzeli analizu i vidjeli koliko sport praktički dovodi ljudi u Osijek i kroz analizu e-vizitora praktički doveli do toga da napravimo jednu prezentaciju u kojoj kažemo sport generira toliko i toliko, budžet i malo da se i mi borimo za dodatne budžete. Kroz cijelu godinu praktički kada se krene imamo, sad je Dobro World Cup, mislim van serijski događaj. 3x3 u sklopu Osječkog ljeta je isto jedan super projekt koji ćemo nadograditi ove godine u suradnji također sa Sportskom zajednicom Osječko-baranjske županije. Proširat ćemo po cijeloj županiji sa jednim 3x3 projektom koji će obuhvatiti mlađe kategorije. Pannonian, odnosno streljaštvo, to, evo, meni je super što prošle godine svjetsko prvenstvo u streljaštvu, od 1.9. do 1.15.10. nisam mogao naći slobodno mjesto u Osijeku. Sad kad je bila repka, ljudi su spavali, vaši jedni kolege iz Zagreba su došli i neki razgovori su bili, kao idemo, pa rekao, hoćemo se još, žure, spavaju u Vinkovcima. Jednostavno, Osijek kao domaćin je sigurno prepoznat, jer mi Slavonci stvarno gostoljubivi i svjetska prvenstva koje smo imali u odbojci za mlađe kategorije su isto pokazala da praktički dovode jako veliki broj ljudi izvana, ali mi kao domaćini smo se pokazali dobri, jer sigurno ne bi ponovo kandidirali. Evo danas smo baš imali na sastanak gdje bi ponovo dobili neka odbojkaška natjecanja, prvenstva u dizanju utega. Uglavnom, to su neka natjecanja koje dobijaš, jer mislim da imamo odlične uvjete. Naša velika dvorana je tip top dvorana i sigurno reprezentativna i nećemo se osramotiti kad dođe bilo tko, ali ovaj dio van, što bi rekli da moram, van pasionske potrošnje je isto zanimljiv. Baranja je tu u blizini, spoj turizma i sporta, mislim da je to neki novi level koji trebamo staviti za naša događanja i kada i radimo i
i planiramo. Tražimo i suradnje i s hotelima i sa malim iznajmljivačima, odnosno i sa turama nekim po Baranji, jer mislim da doći 2-3 dana ovdje, nisu svi ovi koji se natječu, neka budu ono spavanje od 9, ali ovi ostali mogu malo i praskitati. Osječko-baranjska županija će biti europska regija sporta u sljedećoj godini, to sigurno zajedno u suradnji s njima može pogurati i osječki sport na još jednu veću razinu i popularizirati. Da, evo, mogu stvarno biti presretan što smo dobili, što nas je županija uspjela kandidirati i progurati da mi dobijemo tu jednu laskavu titulu. Sutra idu upravo ekipa po zastavu i stiže zastava u Osijek. Otvorit ćemo sa jednom novogodišnjom utrkom u suradnji s njima, pa je možda ovo i mala ekskluziva. I mislim da taj nekakav uvod sportom u novu godinu će dovesti do toga da jedan cijeli set rezultata, ne samo u Osijeku, nego u sportskim zajednicama diljem Osječko-baranjske županije, će doprinijeti toga što bolje vidljivosti svih nas. Mi smo ovdje svi na 50 minuta ili 20 minuta i mislim da trebamo se pomagati, posjećivati, izmjenjivati iskustva i sport je, mislim, idealna prilika za to. Odlično, evo za kraj sam možda li neka poruka svima i sportašima i klubovima i djeci, roditeljima, a vama sigurno želimo puno sreće da sve te planove i strategiju i sljedećoj godini i poslije isteka mandata da nastavite i da nam ostanete i dalje na čelu Osječke sportske zajednice. Evo, Boba, hvala ti. Dakle, ono što bi evo, i nama i svima poželio praktički u sljedećoj godini je puno sreće i zdravlja, prvenstveno sportskih uspjeha, ali da se na svakom natjecanju ili općenito onom čemu što radimo trudimo maksimalno, da ostvarimo svoj maksimum. Koliki on bio, nek bude maksimum, a evo i poruka za kraj, zajedno za sport. Odlično, hvala puno na razgovoru, mi se vidimo na sportskim terenima i do kraja ove godine i sljedeće. Svakako. Hvala puno još jednom našem gostu, Alenu Nacombatu, cijenjeni gledatelj, jedna duža priča o osječkom sportu. Vjerujem da ste imali što čuti, jer doista je bio sjajan sugovornik naše predsjednik Osječke zajednice sportova, Osječke sportske zajednice i mi ćemo se sa ovim sportskim temama i dalje baviti naravno i u sljedećim emisijama. Ponovno se u petak vidimo u emisiji Sporta nikad dosta, prije toga naravno u ponedjeljak Pun pogodak. Hvala i doviđenja.